Kriza, recesija i političke promjene nakon Pelješkog mosta mogli bi zaustaviti i dovršetak tunela kroz Biokovo, i to nakon što je probijeno oko 4,5 km, a ostalo tek nekoliko metara koji će biti probijeni do kraja ovog tjedna. Uključujemo Tinu Kosor koja je dan provela na velikom gradilištu. Tina, hoće li se tek tako stati usred posla i znači li to i gubitak novca? Službenih odgovora iz Hrvatskih autocesta danas nema, međutim ono što se može iščitati iz dokumenata jeste da je za ovu godinu predviđeno oko 16 milijuna kuna, a to je dostatno tek za proboj ovog tunela, eventualno neke zaštitne radove. Neslužbeno doznajemo da je prema preporuci projektanta za konzerviranje, to znači ono što bi se trebalo napraviti kako ne bi bilo štete dalje u ovoj fazi, navodno je zato potrebno minimalno 30 milijuna kuna, možda i više, što znači da HAC nije predvidio niti sredstva za to. Oni su naime predvidjeli da se nastavak izgradnje, odnosno da se cijeli projekt dovrši tek iza 2012. Do sada je potrošeno oko 156 milijuna kuna, što znači trebalo bi još otprilike toliko da se sve završi, da se tunel opremi, da se izgrade pristupne ceste. Međutim, ovih dana mnogi neslužbeno tvrde kako nije pametno stati sada u ovoj fazi jer bi se moglo izgubiti jednako, a možda i više novaca nego da se radovi završe. Više pogledajmo u prilogu. Za ugledati drugu stranu ovog tunela nedostaje još samo 10 metara i Sveti Ilija bit će probijen i s južne strane, a to će biti riješeno već za dan ili dva. U sjevernom dijelu radi se na betoniranju, no što dalje? Kako sada stvari stoje, sve će stati jer novaca za daljnju izgradnju nema. Čuli su to i u Zagvozdu gdje se još nadaju kako ipak neće do toga doći. Kažu da bi skuplje ga bilo ponovo početi raditi, nego ga nastaviti sad raditi bez konzerviranja. Dugačak 4 km i 425 metara kroz Biokovo povezat će zaleđe s Baškom vodom. Dugozagvožđani, ali i Imotska krajina čekaju taj brzi izlaz na more. To je jedina nada za razvoj ovog kraja. Onda smo stali i mi ako stane tunel. Jer to je od davnina bio san Zagvožđana taj tunel, ali evo kako je sad vrijeme i kriza, sigurno će malo stati. Tunel bi mnogo toga, kažu, donio ovom mjestu. Već su svi počeli sanjati o turizmu i koristi koja bi se dobila barem od tranzita. Briška riba, posao za dicu, turizam, a sve, znači sve. A jedno, psihičko rasterećenje. Svi mislimo bit će bolje kad prođe tunel, znači ne mislimo na bijedu, na jad. Do mora 5 minuta je, možda bi turizam tu neki seoski ili nešto se ostvario i tako, ne znam, stvarno bi bilo to super, Bliže bi bilo svima, i Imotskome i Hercegovini, a pogotovo nama tu najviše. Da tunel znači puno za razvoj cijelog područja svjesni su i u županiji. Kažu Sveti Ilija je prioritet. Svjesni da novca nema i da će sve stati, pokušavaju i oni namaknuti kune. Stoga i župan Sanader predlaže da se u financiranje uključi i sama županija. Sredstva koja bi bila predviđena za konzerviranje su nekakva sredstva značajna i ova naša sredstva trebala bi pomoći da prebrodimo to područje. A svako ima svoje prioritete. Nama je prioritet taj, kad govorimo o infrastrukturnim zahvatima u ovoj županiji, onda je apsolutno taj projekat prioritet. Župan Sanader sastaje se u četvrtak s direktorom Hrvatskih autocesta, kada će razgovarati o ovom prijedlogu. No ni ona odaje koliko bi za to trebalo novaca i ima li županija toliko. Napomenimo da danas baratamo sa neslužbenim iznosima, jer u Hrvatskim autocestama su danas poručili kako neće komunicirati s medijima o ovoj temi. Međutim, postavlja se pitanje otkud pravo da se o milijunskim poslovima za koje novac dolazi iz državnog proračuna jednostavno šuti i time ignorira postojeće zakone. Bila je ovo Tina Kosor.